5. oktobar, dan prosvjetnih radnika, učitelji i nastavnici zbog pandemije dočekuju u nezavidnim uslovima, poručuju iz resornog sindikata. Poteškoće je mnogo, od predavanja pod maskama do finansijskih problema. Iz Ministarstva prosvjete tvrde da će zahtjeve za poboljšanje položaja prosvjetnih radnika razmotriti kako bi olakšali njihov rad i podigli kvalitet nastave. Dug je spisak zahtjeva koji je sindikat obrazovanja poslao u nadležnom ministarstvu. Između ostalo, kažu da je nemoguće duže vrijeme predavati pod zaštitnim maskama. Zbog organizovanja nastave u vrijeme pandemije, većina prosvjetnih radnika zauzete je skoro cijeli dan. Učitelji i nastavnici pričaju kako to izgleda u praksi. Razred je podijeljen u dvije grupe. Imate u jednoj grupi, evo svoj lični primjer, 14 učenika, u drugoj grupi imate 15. Nastava se odvija prvo za prvu grupu, imate nešto 15 ili pola sata pauze, zavisi koje ste odjeljenje, i nastavljate dalje da radite sa drugom grupom. To su znači dvije smjene. Imate onu treću, online nastava. Jedan radni dan prosvjetnog radnika počinje u 7 sati i vjerujte mi, u 7:15 kada čujete ono posljednje zvono, napuštate prostorije radne. Prosvjetni radnici traže da naknada za bolovanje u slučaju zaraze bude 100%. Među ovim našao se jedan zahtjev na kojem insistiraju od ranije da plata bude povećana, odnosno da je izjednače sa ličnim dohodcima ostalih budžetskih korisnika. Tražimo ujednačavanje platnih koeficijenata i povećanje plata u smislu odluka i naše studije Saveza sindikata od prošle godine. Znači, bilo je to najmanje 10% svake godine da bismo zadržali mlade ljude na ovim prostorima, ali kažem, neka to bude u skladu sa trenutnim mogućnostima. Što se tiče svih zahtjeva, mislim da su zahtjevi, u većini zahtjeva, to su sasvim razumljivi životni zahtjevi, životne potrebe prosvjetnih radnika. Pojedini prosvjetni radnici pitaju zašto neki poslodavci od njih zahtijevaju da ako izvode online nastavu dolaze u školu umjesto da to rade od kuće. Iz Ministarstva za naučno-tehnološki razvoj kažu da i u tom pogledu treba nastavnicima olakšati rad. Ministarstvo ni u kom slučaju nije dalo tako uputstvo. Niti ministarstvo može da ulazi u sam način organizovanja. Znači, ako smo ga mogli sad od kuće da radimo, s tim da se izbjegnu, ne znam, neprimjerene situacije, da u kućnoj haljini neko drži nastavu. U resornom sindikatu se nadaju da će dan prosvjetnih radnika sljedeće godine dočekati u boljim uslovima, baš što se tiče situacije sa virusom korona, a plate barem biti izjednačene sa ostalim budžetskim korisnicima.